Nije pohađala neke škole, zovu je učiteljica. Nije završila pravo, a zovu je odvjetnica. Nije zgriješila protiv svete čistoće, zovu je majkom. Nije putovala skupim automobilima i avionima, a zovu je majkom cijelog svijeta. Nije se rodila u raskošnoj palači, a zovu je kraljicom. Nije pohađala vojnu akademiju, pobjeđivala je u svim ratovima kroz povijest čovječanstva. Nije posjećivala nikakve beauty salone, centre, zovu je najljepšom ženom na svijetu. Nije nikada pravila, niti dizajnirala parfem, zovu je ružom utajstvenom, mirisnom, krijeposnom. Nije rađala djecu, već jedno dijete, a zovu je majkom čitavog čovječanstva i crkve. Nije se nikada bavila politikom, a zovu je najmoćnija žena na svijetu i u cijelom svemiru. Nije nametljiva, nije ohola, ne hvali se, nije nadmena. Ona je jedna i jedina, naša majka, kraljica mira i ljubavi. Naša junakinja, suotkupiteljica, naša Marija, Gospa, kraljica cijelog svijeta. Ona koja je promijenila tijek čovječanstva svojim fiat, svojim neka mi bude. Ona koja je računala s Bogom i Bog je računao s njom. Danas Bog računa i na tebe. Računaš li ti na njega? On računa na tvoj fiat, na tvoj neka mi bude. U ovom vremenu i prostoru Bog računa na tebe.